Ovo je show Ženim sina. Nije vam hladno, djevojka, ovako bosih nogu? Katastrof. Da li smatraš da si primjereno obučena doći pred buduću svekrvu? Meni je tlak, ja mislim na plafon. Dečki moji, teško, ćemo mi snahu naći? Ja smatram da cura od 18 godina nije za tebe. Definitivno. Znači ono... Rad. Takva mi u kuću neće ući. Malo je debeljuškasta. Mislim da to nije to. Mislim da će biti gusto i napeto. Potraga za najboljom snahom. Kako ja znam, mama odluče. Počinje. Njemu godine idu. Ženim sina. U ponedjeljak nakon serije Istanbulska nevjesta na Novoj TV.